Breša, sačuvajmo naš brak i nakon odlaska djeca. U njemu će nam biti bolje nego i u najkvalitetnijem staračkom domu. Sad sam ulovio jednu, ali sam našlosti za ruke prije, da će biti malo prkavo. Uško je ono, sjedila i jela, očito su skušile kad je staklo zatvoreno, da ih da izdržavamo.